zahvaljujem svima jer znam da sam bila u mnogim molitvama. Hvala vam, vama i Don Ivanu i svima. Ovako je sve počelo. Prije 7 godina sam imala teški karcinom jajnika, gdje mi je mjesec dana sam imala 2 teške operacije. Odstranjeno je sve komad debelog crijeva. Imala sam agresivne kemoterapije i u 2. mjesecu se sve vratilo. Na mjestu gdje je bio jajnik vratio se karcinom. Dobila sam trombozu jer mi je zauzeo krvne žile i debelo crijevo i bubreg mi je otkazao i tako da ne pričam više. Primila sam svaki tjedan 21 kemoterapiju. Tijelo mi je bilo već iznemoglo, ali s pomoć Isusa, evo vidite i sami, sam dobro. Sam tjedan izašla iz bolnice sa jako teškom operacijom. Međutim, u svoj toj bolesti, najbitnije što ja vam u biti hoću reći, to je šta se meni dogodilo u toj bolesti. U toj bolesti sam upoznala Isusa, ali počela sam ga viđati. Prvi par dana sam mislila da umišljam. Nakon krunice njegovoj majci Gospi, on je došao, klekao i zahvalio mi se što molim njegovoj majci. I tada nisam bila sigurna da li sam pametna ili nisam. Počelo je sutra, preksutra, evo i dan danas i svaki dan i danas i uvijek Isus tu. Počela sam s njim razgovarati, ali vidim ga, on je tu, sjedi kraj mene, uvijek dolazi u bijelu haljini, pun je ljubavi, svjetlosti, ima uvijek srce i uvijek govori da je živ. I on mi je rekao da ja nemam raka. I svaki dan mi je govorio, ti kćeri nemaš raka, ti kćeri nemaš raka. Kad sam otišla liječnicima, svi mogući, svi liječnici koji postoji su mi rekli da imam najagresivniji rak. Čak su me u Splitu odbili operirati zato što umrijet na stolu. Tražili su moga muža da se potpiše da ne odgovara za moju smrt. A došla sam čak u stanje da razmišljam hoću umrijet pod anestezijom ili da umrem ovako. I tu večer je opet došao Isus i rekao mi je, kćeri, daj mi ruku, ja nisam mogla. Nakon dugo vremena sam mu dala ruku i on mi je rekao, digni se, ti si zdrava. Ja mu opet nisam vjerovala, nisam znala da li maštam. U svom tome što se događalo, prvo sam se obratila Don Ivanu sa ovim. Poslije sam išla u Šurkovac kod Kraljive. Kraljivi sam također sve ispričala, blagoslovio me. Rekao mi da pratim Isusov put, da sve zapisivam u tegu, što i radim. Rekao mi je i Isus da sam me to rijetno, da je mene odabrao, da moram svjedočiti da je Isus živ. Kao što je živ, vjerujte da je živ. Čak sam ga i sad vidjela uvijek ovdje. Sva ta vjera, recimo da je Šurkovac, svi u Šurkovcu, cijela Bosna, Hercegovina, Hrvatska, čak na svijetu, svi su molili i postili za mene 40 dana. Jednostavno nisam mogla vjerovati da ljudi toliko mole i poste za mene. Ali sve je počelo ovdje, u ovoj crkvi, sa mojim Don Ivanom, preko koji nisu djelova na mene, počelo je od toga, on me preobratio. Otišla sam u Zagreb, da tamo riskiram. Vrhunski liječnik, njegov tim su odlučili me operisati. Rekli su da će biti opasno, cijeli dan su rezervirali salu. Nije mi bilo lako, ali ovdje sam.
teška operacija, a u biti najviše su u crijevu. Dakle, taj dio što su misli da je rak, biti nije bio rak. Došao je liječnik i rekao je da je naraz negativan, da ja nemam rak. Jedini Isus mi je rekao da nemam rak. Svi onkolozi, svi kirurzi, svi ginekolozi, svi urolozi, cijeli Zagreb, cijeli Split, svi su rekli da imam rak difterije. Samo Isus rekao da nemam rak. I ja želim vama svima reći da nije sad. Nije vjera samo ići u crkvu i molit se. Ja sam vjernica, ali nisam nikad mislila o Isusu kao što mislim sada. Ja ga sad svaki dan gledam. On toliko od nas voli, on nas toliko ljubi. On je tako divan, da vama to ne mogu objasniti. Oprostite, zbunji nas. Da. Kad mi je rekao da Isus da nemam raka, priznam da sam pogriješila, jer sam razmišljala u sebi, pa nisu doktori ljudi, svi doktori svi govore da je tako agresivan i da ću umrijeti. Možda ja stvarno malo sam luda, pa možda stvarno to nije Isus, možda ja umišljam. Uopće nisam bila sigurna, plus ta teška bolest, pa kemoterapija, onda je jedino lijepo svemu tome se dogodilo moj susret s Isusom. I sve te, nastala sam svaku nedjelju baš ovdje dolaziti i četvrtkom u Mimice. I stalno je jačalo, Šurkovac, krajeve također. Bila sam 5 puta tamo, molio se i on, molio je dan prije operacije i on i Don Ivan. Njima dvojici, nikada sam živa, neću zaboraviti šta su učinili za mene, mojoj obitelji, svima vama, mojoj sestri koja je došla iz Švedske. Je crkva u Švedskoj za mene pomogla mi je, da nije ni bilo, ne znam da bi uspjela financijski to, ljudi koji me nikad nisu vidjeli su za mene prikupili novac. Čula sam da ste se svi molili za mene ovdje, čula sam da je pjevana pjesma Marija za mene. Hvala. Hvala vas svima, sve srca. Samo je jedna prekrasna djevojka koja će na zahvalu Isusa mene i dviju vas Don Ivana odsvirati. Ja se nadam 3 pjesme, ne 2 nego 3. Može. Strane kod ljudi.
Hvala blaženoj Djevici Mariji, njegovoj majci, našoj velikoj Gospi. Hvala Lidija tebi za divna milosna Božja djelovanja tvoja svjedočanstva, a hvala i Marijani za ovo lijepo sviranje. Evo, lijepo bi se nekad uklopila ovaj naš zbor. Hvala svima vama. I sad drugo, nego nastavimo slaviti Isusa. Samo ga slavimo. Idite, mi. Mama čeka.